Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Pozdrav svima, ja sam Maja Šuput, a vi svi skupa brzo na internet i kliknite na svjetljepote.hr. Super je! Bilo da je rekreativno ili svakodnevna aktivnost, hodanje je jednostavno iznimno važan segment naših života. Nepravilno držanje i hodanje ili bolovi u donjem dijelu leđa koji pogađaju čak 80% svjetske populacije, barem jednom tijekom života, vrlo su često povezani s pogrešnim odabirom neadekvatne i nekvalitetne obuće. Iako ih u pravilu ignoriramo, ti problemi uvelike mogu narušiti kvalitetu života. Brinete li o svome zdravlju, svakako pogledajte našu današnju priču. Naime, posjetili smo Mevijemu, ekskluzivnog zastupnika brenda Joya za Hrvatsku, tvrtku koja je postala sinonim za ugodno hodanje i visoko kvalitetnu fiziološku obuću. Joya je fiziološka obuća koja je namijenjena svima, i mladima i zdravima i starima i bolesnima. Dakle, po svojoj konstrukciji potplata, ona će zadovoljiti zaista svako i najzahtjevnije stopalo. Ova fiziološka obuća već pri prvom koraku pruža nam osjećaj kao da lebdimo, a dizajnirana je posebnom tehnologijom s namjerom stvaranja najmekših i najudobnijih potplata na svijetu. Joya se razvila u 4 vrste potplata. Ovo je jedna vrsta ili prva vrsta potplata s kojom je Joya krenula. Dakle, ovo je donjište, zatim imamo ovu mekoću pod petom, što definitivno svima odgovara, znači da imamo mekani dodir s tvrdom podlogom. Ova mekoća je povučena skroz do prstiju. Na ovaj mekani uložak dolazi jedan malo kompaktniji uložak koji idealno ulježe u njega, koji je perforiran, znači on je i prozračan, i koji je zaštićen sa ortolitskim uloškom da opet bude ta prozračnost puno bolja. Sljedeća vrsta potplata je takva da je ona dobila posebno omekšanje u prednjem svodu. Dakle, veliki broj, posebno žena, ima upravo problem u prednjem ili metatarzalnom dijelu, jer se događa ona kost koja je halux valgus dosta neugodna, i dakle, starenjem jednostavno se prednji svodovi više spuštaju. Zbog toga je u nekim cipelama omekšanje u prednjem svodu. Na ovaj prednji svod, gdje je zadržano to omekšanje, znači stavljen je akcenat još i na povišenje u uzdužnom svodu. Pa to izlazi kao da imate jedan jako dobar ortopedski uložak. Naravno, u ovu vrstu obuće uopće ne trebaju ortopedski ulošci, jer kao što i sami vidite, ona se već sastoji od toliko slojeva uložaka. Znači, na ovaj drugi potplat opet dolazi zaštitni ortolitski uložak, odnosno još jedan koji vi možete izvaditi, oprati, zamijeniti za neki drugi, i ovo je sve u vašoj cipeli. Toliko slojeva uložaka se nalazi u Joya obući. Obuća sa trećom vrstom potplata, uz svakodnevnu je upotrebu, vrlo praktična za rekreativno bavljenje sportom ili brzo hodanje. Ona se pak odlikuje po tome što je ona ravna, mekana, izuzetno mekana i ravnija od ovih koje sam do sada spomenula. Dakle, opet je slojevita, na ovaj donji sloj dolazi jedan koji je isto tako perforiran, znači prozračan je, što je jako značajno, pogotovo osobama koje se povećano znoje noge, i ona ima svoj zaštitni, prozračni, jedan lagani ortolitski uložak i još jedan koji, kao što sam rekla prethodno, može se izvaditi, oprati, zamijeniti za neki drugi.
Uvijek su aktualni i vrlo traženi otvoreniji modeli obuće, stoga je Joja nedavno predstavila kolekciju papuča sa najnovijom vrstom potplata. Ova vrsta potplata, ova jednostavnost, ovaj anatomski izgled opet se razlikuje od svake druge papuče koju ste do sada vidjeli i koju ste do sada probali. Posebnost ove papuče je u mekoči pod petom. Što znači mekoča pod petom? Znaju najbolje reći sve one osobe koje imaju problema trna u peti. I to pokušavaju rješavati sa brojnim ulošcima. Međutim, u papuču je teško staviti uložak. Zato je Joja napravila upravo ovu mekoču pod petom. Znači, dobili smo rješenje za trn u peti, ali i za jačanje ahilove tetive. Još jedna posebnost ove papuče je i to što je ona na čičak i može se dobro regulirati da li se radi o užoj ili široj nozi. Kao što vidite, samo donjište je anatomski jako dobro složeno, tako da bude rasterećenje i u prednjem svodu, isto tako kao što je rasterećenje pod petom. I još jedna posebnost. Prvi kontakt klijenata tvrtke Mevijema sa obućom Joja i osjećaj ugode i mekoće osigurava podloga Joja. Jačanje mišića zbog fleksibilnosti hoda, zaštita zglobova zbog mekanog dodira sa tvrdom podlogom te poboljšana cirkulacija i higijena nogu dovoljni su razlozi za odluku o kupnji ove fiziološke obuće. Naravno, i dizajn je vrlo važan, pa Joja u svojoj novoj kolekciji ima različite, vrlo atraktivne i zanimljive modele. Slogan brenda Joja zapravo govori sve. Zakoračite ovdje i osjetite novu dimenziju udobnosti. Uz obuću Joja za lakši i bezbolniji hod, u ponudi tvrtke Mevijema su i ulošci za cipele čija je posebnost da su šestroslojni, ali istovremeno vrlo tanki, a namijenjeni su različitim prigodama i dobi klijenata. Spomenimo i preventivne i kompresivne čarape koje sprečavaju širenje vena, što ima izuzetnu važnost, preporučuju se pretilim osobama te onima koje često i dugo stoje. Našu je pozornost privukao i jedan jedinstven, a zapravo vrlo jednostavan proizvod. Neobična sandala uz koju je tuširanje ugodnije i koja doista može olakšati svakodnevnu higijenu. Posebna je jer se pipcima koji se nalaze na njenom donjištu može čvrsto zalijepiti za dno tuš kabine i tako, uz tuširanje bez saginjanja, omogućava i dobar peeling nogu te masažu koja potiče bolju cirkulaciju. Nema sumnje kako dobar savjet zlata vrijedi. Stoga se nadamo kako smo vas našim današnjim savjetima potaknuli da na ispravan način uspostavite ravnotežu duha i tijela i sačuvate svoje najveće bogatstvo – zdravlje.